Ekipa Axo Par osvojila je peto izdanje Porečke tunistre. Članovima ekipe trebalo je 2 sata da iz mora izvuku tunu tešku oko 198 kg i dugu 213 cm. Pobjednička ekipa kvalificirala se na svjetsko prvenstvo koje će se u travnju 2020. godine održati u Kostariki. Hrvatska ekipa Axo Par pod vodstvom kapetana Valentina Haraščića pobjednik je petog izdanja međunarodnog turnira u lovu na veliku ribu tunistra Offshore World Challenge Poreč 2019. Ova ekipa koju uz kapetana čine Filip Babić, Dimitri Izakov te Pavel Mjakov u 2 ribolovna dana ulovila je tek jednu, no pobjede vrijednu tunu. Riječ je o rekordnoj 198,75 kg teškoj i 213 cm dugoj tuni, ujedno najvećoj ribi ulovljenoj tijekom svih 5 godina turnira. Također, prema riječima glavnog sudca turnira, Toncija Lukete, riječ je o najvećoj tuni ulovljenoj na svim službenim turnirima u Hrvatskoj tijekom posljednjih 8 godina. Osjećaj je fenomenalan. Na štapu je bio naš Filip. Borio se s njom gotovo 2 sata. Mi smo ga bodrili i kada smo izvukli tunu, bio je to nezaboravan trenutak, kazao je kapetan ekipe Axo Par. Podsjetimo da su se natjecatelji ove godine suočili i s ponešto težim vremenskim uvjetima. Na ovogodišnjem izdanju najvećeg Big Game natjecanja na Jadranu u ukupno 2 natjecateljska dana nastupilo je 50-ak ekipa koje su ukupno ulovile 30 riba, od kojih je iz mora izvučeno 13. Atraktivno javno vaganje ulova održano je i posljednjeg dana turnira na Porečkoj rivi pred brojnim Porečanima i turistima. Dokazali smo da se u Poreču lovi velika riba, te da imamo trofejne ulove, i to u svjetskim razmjerima. Bez lažne skromnosti možemo reći da smo jedan od najjačih turnira na Mediteranu. Postigli smo to u ovih 5 godina i hvala svima koji su nam na tom putu pomogli, zaključio je Franko Čerin, glavni organizator i predsjednik kluba, športsko-rekreativnog kluba Big Game Fortuna.